close till I get up. Time is barely on our side. U 19. stoljeću, u jednoj od mnogih siromašnih talijanskih obitelji, rodio se dječak po imenu Ivan Bosco. To je bilo stoljeće obilježeno političkim sukobima, vjerskim tenzijama, tehnološkim napretkom i kulturnim preporodom. Ivan je već od najranije dobi osjetio teret siromaštva i gubitak oca. Odrastao je u vremenu snažnih društvenih pokreta i revolucija, no ona najvažnija odvijala se unutar njegova vlastitog srca. Kada je imao 9 godina, sanjao je tajanstveni san koji je nagovijestio njegov budući životni put. U tom snu, Gospodin ga je pozvao da blagošću i ljubavlju opominje dječake koji su živjeli u grijehu i da ih vodi prema pobožnom životu. Mali Ivan bio je zbunjen riječima koje je čuo i nije znao kako će to ostvariti. Gospodin mu je tada povjerio da će uz pomoć učiteljice, gospođe, steći mudrost i znanje potrebno za ispunjenje svog poziva. Ivanove suze su tekle jer nije razumio značenje sna, no prije nego se probudio, gospođa mu je tiho rekla: sve ćeš razumjeti u svoje vrijeme.